Dobar dan. U današnjem videu ćemo malo objasniti o rješavanju algebarskih izraza i skraćivanju, odnosno sređivanju algebarskog izraza na što manji izraz. Ono što moramo da radimo, da pratimo znači, prioritet operacija i prioritet zagrada. Znači, prvo rješavamo ovo u zagradu. Ispod A možemo slobodno pisati jedinicu kao nazivnik, nećemo ništa promijeniti, pa najme zajednički za 1 i 4 je 4. 4 podijeljeno sa 1, 4 puta a, 4a, minus 4 podijeljeno sa 4 je 1 puta a na kvadrat plus 4. Puta 8 kroz 4 minus a na kvadrat. Mnogi ovdje naprave grešku. Kažu, 4 podijeljeno sa 4 je 1 puta ovo gore, a onda pišu ovdje kao znači, ostaje ovo 4a minus a na kvadrat plus 4. Ne. Ovaj minus je minus za cijeli razlomak, ne samo za a na kvadrat. Tako da vodite računa oko toga. Ja ću sad znači, ovdje izmnožiti ovo. Namjerno sam stavio zagradu, iako je množenje sa jedinicom. Ovdje vidimo da je to razlika kvadrata. I možemo odmah rastaviti. A 2 minus a, odnosno 2 plus a. E sada, ovdje. Nešto nam liči na onu formulu, ali nije formula, jer je ovaj na kvadrat negativan i ovaj drugi na kvadrat negativan, ali zato smijemo ispred svega izvući minus, a na kvadrat minus 4a plus 4 kroz 4 puta 8, 2 minus a što množi 2 plus a. Ja ću sad ovdje gore izbrisati, nažalost mala je tabla, pa da možemo nastaviti s radom. Znači ovo nam je sada ovdje, a minus 2 pa na kvadrat kroz 4 puta 8 kroz 2 minus a, što množi 2 plus a. Ista priča malo prije, znači gore imamo a minus 2, dole 2 minus a. Imamo ovaj minus koji će uticati ovdje, znači uticat će ovdje, pa će ovdje se promijeniti preznaci, tako da možemo ovo i ovdje kvadrat skratiti. 8 i 4 skratiti, ostane 2, znači gore će nam ostati 2, što množi a minus 2, a dole će nam ostati a plus 2, odnosno 2 plus a. Sada ćemo izbrisati ovo. Idemo još sa jednim primjerom. Kroz a, minus a plus 2 kroz 2a plus 1 puta, odnosno podijeljeno sa a na kvadrat minus 1 kroz a minus 4a na treću. E sad, opet ovdje znači zagrada, ovaj nazivnik je rastavljena prosta faktore, ovdje a samo, tako da je najmanje, sad, kako da nađemo najmanji zajednički sadržavac? Znači, najmanji zajednički sadržavac je sigurno ovaj prvi i onda od drugog što mi nismo pisali. Znači, ovo se podrazumijeva kao jedan faktor, znači nismo pisali cijeli taj faktor. Znači, nema da neko kaže, ok, pisali smo već a, pa onda samo može 2 plus 1 da bude u zagradi. Ne, nego znači 2a plus 1 je jedan faktor. I sada idemo. Kada ovo podijelimo sa a, ostaće nam 2a plus 1. Kada ovo podijelimo sa 2a plus 1, ostaće nam a. Ja ću ovdje automatski da okrenem ovo, zato što razlomci se dijele tako što se prvi prepiše, pa se pomnoži sa recipročnom vrijednošću drugog razlomka. I sad ćemo ovdje da izmnožimo. Znači imamo 2a plus 1 minus
a na kvadrat minus 2a. Znači 1 puta 2a je 2a, 1 puta 1 je 1, minus a puta a minus a na kvadrat minus a puta 2 je minus 2a. Ovo dole nećemo množiti, zato što je to već rastavljeno na faktore. Ovdje šta možemo uraditi? Možemo izvući a, ostaće nam 1 minus 2a na kvadrat, a ovo dole nam je također razlika kvadrata a minus 1, što množi a plus 1, jer jedinicu možemo pisati kao 1 na kvadrat. I ajmo ovdje sada srediti. Imamo 2a minus 2a, ovdje imamo 1 minus a na kvadrat, opet jedinicu možemo pisati kao kvadrat, dobit ćemo 1 minus a, što množi 1 plus a, a 2a plus 1 puta a. Ovdje isto možemo 1 na kvadrat da pišemo. Ovo nam je znači 4a na treću, odnosno 4a na kvadrat, to je 2a pa na kvadrat, znači ostaće nam 1 minus 2a, što množi 1 plus 2a. 1 minus a, odnosno a minus 1, pardon, a minus 1, što množi a plus 1. I da vidimo sad šta možemo skratiti. Možemo skratiti 1 plus 2a, 1 plus 2a. Možemo a i a. A plus 1 i a plus 1. Ovdje imamo a minus 1, a ovdje 1 minus a. Izvučemo ovdje minus, pa možemo slobodno skratiti. I ostavljamo rezultat minus 1. Nadam se da vam je ovo bilo jasno. Sada ćemo raditi još jednu linearnu jednačinu koja je zadata u nekom algebarskom izrazu. Znači prvo moramo je srediti pa onda riješiti tu linearnu jednačinu. Na primjer, 2 minus x kroz 2 jednako je 1 plus 1 minus x kroz 3 minus 2x kroz 3. Ovdje možemo znači, da radimo zajednički sadržalac za 2, 3, 3, to je 6 i sve možemo pomnožiti sa 6. 6, ja ću ovako pisati, da se ne bi vi zbunili. Jednako je, znači svaki od ovih sabiraka množimo sa 6. I sad šta možemo skratiti? Možemo ovo skratiti, ovdje ostane 3. Možemo ovdje skratiti, ostane 2. I ovdje skratimo, opet ostane 2. 3 puta 2 je 6. 3 puta minus x je minus 3x. Jednako je 6. Plus 2 puta 1, 2. 2 puta minus x, to je minus 2x. Minus 2 puta 2x, to je minus 4x. Sada, znači, poznate na jedno, nepoznate na drugo, znači x-ove. Na jednu stranu, znači minus 3x je bilo na lijevoj strani i ostaje na lijevoj strani. Minus 2x je bilo na desnoj, prelazi pa će biti plus 2x. Minus 4 također prelazi, bit će plus 4. Jednako. Ova šestica prelazi sa lijeve strane na desnu, pa mijenja preznak. Ova je ostala na desnoj strani i dvica nam je ostala također na desnoj strani. Minus 3x plus 2x je minus x. Plus 4x je minus 3x, odnosno plus 3x, pardon. Imamo ovdje, znači minus 6 plus 6, 0 plus 2 je 2. X je jednako 2 trećine. I sad ćemo još pokazati jedan primjer. Znači ovo je algebarsko rješavanje linearnih jednačina. Kako linearne jednačine možemo riješiti i grafičkim putem. Na primjer, ako imamo jednačinu, algebarski kad bi ovo riješili, znači imali bi 2x minus 3x jednako je minus 2 minus 1, minus x jednako minus 3, x je jednako 3. To je bilo što se tiče algebarskog. Što se tiče grafičkog rješavanja, mi ovdje pravimo od ove jednačine dvije funkcije. Jedna je ova lijeva strana, a druga je ova desna strana.
I obje ove funkcije crtamo na jednom grafikonu. Znači, 1, 2, 3, 3. Ovdje kada je x jednako 0, y je jednako 1. Kada je x jednako minus 1, y je također minus 1. I spojimo ove dvije. Ovdje, kada je x 0, y je jednako minus 2. Kada je x 1, y je 1. Pa ćemo spojiti ove dvije. I one se negdje sjeku gore. Kada to spustimo, pošto ja slobodnom rukom crtam, ona bi trebala da se presječe ovdje u trici. I dobijemo rješenje da je x jednako 3. Nadam se da vam je ovo bilo jasno. Za sada toliko. Doviđenja i vidimo se drugi put.